Vrhunska gastronomija, iznimno ugodan prostor, kamp odmorište, brojne aktivnosti poput ribolova, odbojke na pjesku, malog nogometa, streličarstva, predivna priroda, ljubazno osoblje, top usluga. To nismo rekli mi, to su ocjene naših gostiju. Posjetite nas i uvjerite se u naše srdačno slavonsko gostoprimstvo. Očekujemo vas s veseljem. Imanje Zlatni luk, Donjemovci, pored Požege. Telefon 099 245 5902.